Dobrodošli u novi Autoshop magazin. Ovo je 640. sedmica kako se družimo zajedno. U ovom izdanju naše emisije govorit ćemo o dizajniranju automobila, odnosno samom procesu dizajna automobila, kako to ide sve od početka, od modeliranja, studijskih izvedbi, konceptnih izvedbi, pa do samih proizvoda, odnosno automobila koje sami vozimo. Na samom početku vidimo Nissan Note koji je u prvoj generaciji bio nekako kockast, kutija, stoštrih linija. Sada je malo napredovao, izgleda urbanije, oblije i privlačnije. Naravno, Nissan Note ćemo testirati u ovoj emisiji, ali nešto kasnije. Dakle, u nastavku priča o dizajnu automobila. Dizajn automobila razvijao se kao grana industrijskog dizajna, te kao takav prati trendove sadašnjice. Prvi automobili pravljeni su da bi bili funkcionalni prije svega, dok se na estetiku nije obraćalo previše pažnje. Kako se industrija razvijala, trendovi mijenjali, a konkurencija jačala, proizvođači su morali kupce pridobijati raznim metodama. Prvi metod je izgled automobila, koji je morao biti poseban kako bi zainteresovao kupce i za ostale stavke. Možda će neki reći da je za automobile mnogo bitniji pogonski sklop, odnosno agregat i mjenjač, donekle se slažemo. No i dizajn je jako bitan. Dizajn je nekako preduslov da bi se raspitali o samom pogonskom sklopu automobila. Ako se nekom kupcu ne svidi na prvi pogled neki automobil, recimo ako mu se ne sviđa ovo svjetlo, prednja maska, taj kupac neće ni pitati šta je ispod poklopca motora, koliko taj automobil može brzo ići, kakve performanse ima i slično. Stoga je dizajn automobila od izuzetne važnosti u današnjoj autoindustriji. Dizajniranje svakog automobila prati nekoliko jednostavnih faza. Prva od njih je sketch ili skeciranje. Na praznom papiru nastaju oblici, samo putem olovke i ruke. Kažu da je skica najemocionalniji oblik ideje, stoga dizajneri prvo razrađuju svoje ideje isključivo s olovkom i papirom. Druga faza je iscrtavanje trakama. Korištenjem fleksibilnih ljepljivih traka, dizajneri prenose svoje skice na podlogu sa svim tehničkim detaljima u omjeru 1:1. Iz gotovog crteža nastalog u ovoj fazi već je moguće uočiti siluetu i karakterne linije osobenosti koja će poslije nastati. Nakon toga prelazi se u proces modeliranja u kojem dizajneri i modelari ručno i precizno u komadu gline oblikuju automobil. Ovaj rad na modelu je jako bitan, jer samo s modelima iz gline u stvarnoj veličini moguće je procijeniti proporcije, površine i detalje. Naredna faza je digitalizacija urađenog, odnosno 3D modeliranje. Ovdje inženjeri dizajna postižu optimalnu igru emocionalne forme i integrirane funkcije. Posljednja faza se odnosi na izbor boja i materijala, koji su od velike važnosti prilikom mogućeg odabira automobila. Dizajniranje automobila nije jednostavan proces. Ne rade dizajneri neke stvari tek na pamet. Prate se određeni trendovi koje nameće vrijeme u kojem se nalazimo, ali i konkurencija. Jedan od najzanimljivijih i najprisutnijih trendova današnjice je na zadnjim svjetlosnim sekcijama. Naime, većina proizvođača novih automobila svoje svjetlosne sekcije nazad konstruiše tako da oni dijelom ulaze u sami bok, odnosno u stranu automobila. Dakle, nema više onih klasičnih stop svjetala koja su montirana nazad. Eto, danas je nekako trend u autoindustriji da stop svjetla uđu u sami bok automobila. Evo nas u drugom dijelu naše priče o dizajnu automobila. U nastavku ćemo pažnju posvetiti budućnosti, odnosno tome što nas čeka u budućnosti. Sa sigurnošću ne možemo znati, no možemo pretpostaviti. Neki konceptni automobili današnjice sigurno će postati proizvodni, a možemo reći da je nekako budućnost pomalo i počela, jer 3D printeri već proizvode čitave automobile. Dizajneri automobila u budućnosti neće morati brinuti, jer njihovi produkti neće biti uslovljeni proizvodnom trakom. Sve što nacrtaju jednostavno će se isprintati u gotov proizvod, a tehnologija 3D printanja već danas se koristi u autoindustriji za proizvodnju određenih komponenti, a pitanje je vremena kada će ući u mas produkciju. Jedna od najtežih stvari prilikom
proizvodnje jednog automobila je naći kompromis između dizajna, odnosno njegovog izgleda, izgleda kojeg su zamislili njegovi dizajneri i onog što se može uraditi u samoj proizvodnji. Zaista nije to lako. Često tom industrijskom dizajnu pravila nameću sa proizvodnih linija. Oni mogu recimo napraviti neke stvari koje su zamislili dizajneri, ali to izgleda, to je u samoj proizvodnji skupo i nekako previše komplikovano, previše oduzima vremena. Zato se taj uvijek neki kompromis traži i automobili sa najboljim kompromisom nekako i najbolje prođu na tržištu. Izgled današnjih automobila bio je samo dio mašte prije 50 godina, zato ni mi ne možemo sa sigurnošću utvrditi kakvi nas automobili očekuju u budućnosti. No dio bliske budućnosti uvijek vidimo u prelijepim konceptima, koji dok dođu do proizvodnje u pravilu uvijek izgube svoj oblik. Zato se danas u autoindustriji najuspješnijim dizajnerima smatraju oni čiji koncepti mogu sa minimalnim gubicima na proizvodne trake. Svi mi koji volimo automobile, pratimo autoindustriju, danas znamo za, već možemo slobodno reći, legendarnog Petera Schreiera, koji je dizajnom preporodio određene automobilske brendove i danas se nalazi na čelu jednog od njih. A recimo ne znamo, odnosno jako rijetko se zna za neke konstruktore nekih agregata i pogonskih sklopova. Dakle, pa taj primjer najbolje svjedoči koliko je danas dizajn automobila bitan u autoindustriji. Dizajneri će reći da svojim proizvodima pokušavaju vratiti dio ljepote prirodi. Mi kažemo da su neki u tome uspjeli, a ruku na srca neki i nisu, jer smo u istoriji imali i više nego ružnih automobila. Svi se mi lijepo osjećamo u lijepim automobilima dok ih vozimo i u njima želimo biti viđeni, primjećeni. Dok u ružnim automobilima, onim koji su na izgled, jel, onako zastarjeli, tako da kažem, ne želimo baš i biti viđeni, skrivamo se iza upravljača i slično. Toliko je bitan dizajn današnjih automobila. Kada je u pitanju budućnost, sigurno je da ćemo u budućnosti voziti izuzetno aerodinamična vozila, koja će biti nalik nekim današnjim letjelicama. Barem u tom smjeru ide današnji industrijski dizajn kada su automobili u pitanju. Toliko kada je u pitanju ovo izdanje Autoshop magazina. Vidimo se ponovo za 7 dana.